Ne kupuj Bitcoin ako nemaš 20, 30, 50, 100 tisuća dolara. Ne kupuj Bitcoin ako je tva početna investicija u kriptovalute 100 dolara, 500 dolara ili možda 1000 dolara. Ovaj savjet, pazi mene, savjet, ovo će vam reći mnogi po razno raznim raspravama, ovo će vam reći mnogi ljudi, reći će vam nema smisla da sad kupuješ Bitcoin, Bitcoin je napravio svoje, radije pronađi neke druge projekte koji imaju veći potencijal da idu puta 4, puta 5, puta deset, je tako? I mnogo puta ste čuli taj savjet, a ja ću vam u ovom videu reći zašto ja osobno mislim da je to pogrešno. Može? Ajde, zamolit ću vas, ostanite do kraja ovog videa sa mnom, biti će jako zanimljivo i mislim da ćemo svi zajedno iz ovoga nešto naučiti. Ako ste novi možda ovdje na kanalu, a još se niste pretplatili, to je potpuno besplatno, kliknite dolje, jedan crveni gumbić na njemu piše subscribe i idemo zajedno ove godine u ovo nevjerojatno putovanje kroz kriptovalute. Ovako, Zašto mislim da je savjet koji vam drugi daju, koji vam kažu ako želite krenuti sa 100 dolara, 200 dolara, 300, da ne kupujete Bitcoin ni slučajno, nego da ulažete u neke druge projekte. Ovako, ajmo se vratiti. Ajmo pogledati evo sadašnje, sada situaciju na koji market kapu. U ovom sada trenutku Bitcoin je na 23.533, znači danas je skočio za 2.19%, vidite ovdje ovaj, ovaj, zeleni, ovaj zeleni spike kako se dogodio I, ovaj, i sada odmah kad pratimo ove ostale druge projekte, automatski svi sa zelene, sve je to otišlo gore u identičnim tim, recimo kad bi stavili sve ove čartove jedan preko drugoga, većina njih bi se poklapala, znači oni prate Bitcoin. Ako ste već neko vrijeme u kripto svijetu onda ste naučili da je to jedna od osnovnih stvari kad krene Bitcoin gore Bitcoin je lokomotiva koja sve vuče ista stvar kad Bitcoin krene prema dolje kao što je krenuo prošle godine mislim kad je bio, četvrti peti mjesec kad se to srozalo povukao je sve za sobom prošli bull run kad je krenuo Bitcoin krenuli su svi drugi je Bitcoin ne, možda neće ići puta milion. Bitcoin kad odradi puta dva, mnogi drugi naprave puta deset. Međutim, morate znati jednu stvar. Ako ćemo se svi postaviti u ovoj priči na način idem ja tražiti neke druge projekte, Bitcoin mi se ne isplati. Napravit ćemo krivu stvar. To je moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet, nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu nije savjet, to već znate. O, vi uvijek za sebe morate napraviti vaše vlastito istraživanje. Međutim, ja ću vam reći nešto, a vi onda razmislite o tome da li, je, da li ima, ima tu smisla ili nema. Ovo je Bitcoin, BTC, a s druge strane su svi ostali. I vama svi, svi daju savjete, nemoj u Bitcoin Malo ćeš profitirati, Bitcoin može skoči 20, 30, 50%, samo tražite neke druge. Međutim, ako nas stotine miliona investitora svi ignoriramo Bitcoin i tražimo samo ove ovdje projekte, kako će onda Bitcoin biti ta lokomotiva koja će povući sve ove ostale projekte? Znači, kad Bitcoin krene lagano gore da svi ovi ostali idu ovako gore. Nikako. Zato jer Bitcoin neće moći ići ovako gore ako, ako mi ne budemo ti koji ćemo kupovati barem nešto sitno tog Bitcoina. I zato ja svakome kažem, ako imate za ulaganje u kriptovalute neke manje iznose, ako imate, ako imate, nemam pojma, samo 100, 200 dolara, 300 dolara, ja donosim uvijek za sebe odluke kako ću ja. Međutim, ako vam je neko rekao izbjegnite Bitcoin, stavite u neke druge, nemojte poslušati. Ako imate 300 dolara samo samo 300 dolara imate za ulaganje. Znate što napravite? Stavite 30-40 dolara u Bitcoin. Stavite 30-40 dolara u BTC, a onda rasporedite ovih koliko je ostalo, 260, ovih 260 njih rasporedite u projekte u kojima vi očekujete x7, x9, x10, nemam ja pojma koliko. Ako ne ispoštujemo ovoga ovdje, ako ne ispoštujemo ovoga giganta, ako ne napravimo tu radnju da nas nekoliko stotina miliona svaki tjedan kupi, ma makar za 10 dolara bitcoina i taj bitcoin povuče te na svoj, volet, na svoj, svoj novčanik, gdje li već nećemo napraviti dobru stvar. Mi kao kripto zajednica, to je moje osobno mišljenje, mislim da mi kao kripto zajednica zajedno trebamo raditi na tome da baš taj bitcoin kojega može biti maksimalno 21 milion, maksimalno, jako puno ga je zagubljeno, to smo već prošli. I ovo što je ostalo ovdje, ovo što je ostalo u ovome ovdje plaju koliko ga ima, mislim da mi moramo biti ti koji ćemo iz ove zdjele svaki ponedjeljak jednomjesečno mjesečno kad god odvaditi nešto sitno sebi i to sebi spremiti, da dođemo onda do situacije da jednostavno ovaj supply ovdje presuši jednog dana i zbog toga jer je presušio, zbog interesa novih kupaca, novih ulagača koji žele doći do bitcoina jednostavno da, da mi postignemo to, da mu cijena ode u nebo jer jednostavno ponuda i potražnja, zakon ponuda i potražnje, potražnja raste, bitcoina nema. Gdje je bitcoin? Pa mi smo ga kupili mi smo ga kupili ne ja i vi da smo kupili sve nego nas nekoliko stotina miliona, ispoštovali smo ga ispoštovali smo giganta ispoštovali smo tu lokomotivu koja vuče cijelu ovu priču i mic po mic malo po malo smo otkidali odkidali iz ovoga kupovali stavljali to sebi i onemogućili velike da ga se dokopaju po ovim sadašnjim cijenama a nismo sebi nabili nervozu stres Paniku, jer smo, na primjer, ako je neko mali ulagač, ako neko ima 300 dolara 300 samo da uloži u, kript, u kriptovalute, vraćamo se natrag na 300 dolara, njemu ne igra 20%. 20% gore, što, što, on gleda 360 dolara na stanju i on je ulagač, on će polako. Znači, njemu se to ne isplati. Ja razumijem da ovih 60 dolara neće nikoga skoro privući u kriptovalute, da vi nekom kažete stavi 300, imat ćeš 360. To, to ljude u početcima neće, neće privući, ali će jednostavno na ovakav način da ljudima objasnite. Od tih 300 stavi 30, 40 u Bitcoin i sada idemo tražiti. Sada kreće kriptoistraga. Znači, kriptoistraga tisuće projekata i idemo sad kopati, idemo tražiti taj, taj puta 100, puta 5, puta 2, puta 10. Svaćate? Imate od, od, ovog budžeta ovdje, od ovih 300, dovoljno vam je 250 da krenete tražiti te neke gdje vi mislite da ćete vi to duplati. Ali ajmo svi zajedno ispoštovati BTC, ajmo kupovati sitno, pomalo, sitno, pomalo, skladištit, izvlačiti se mjenjašnica, stavljati na novčanike i dugoročno dugoročno ćemo tada dočekati da taj BTC kad on eksplodira da povuče sve te koje mi očekujemo na puta 10 puta 20 znači učinimo sebi uslugu kupimo bitcoin